Slušatelji, još jednom sve vas lijepo pozdravljamo i ovoga jutra iz našeg sarajevskog studija Radija Marije Bosne i Hercegovine. U narednim minutama, evo nakon što ste slušali vijesti Radija Herceg Bosne, poslušajte što to dalje tijekom ovoga jutra možete pratiti u našem programu. U 8 sati i 15 minuta slušate i ovoga jutra svakodnevni poticaj Nikoline Marčić. Nakon toga u 8 sati i 30 minuta slijede naše redovite rubrike Svetac dana i imendan. U 8 sati i 45 minuta poslušajte vremensku prognozu te stanje na cestama ovoga jutra.
Od 9 sati i ovoga jutra donosimo vam nešto prigodno, a u 10 sati slušate novo izdanje emisije Upoznajmo Bibliju. Nakon toga u 10 sati i 30 minuta sa vama je i ovoga četvrtka naša suradnica iz Banja Luke, Ana Perišić, i novo izdanje emisije Evangelizacija. U 11 sati i 50 minuta započinjemo moliti naše podnevne molitve, a kao što je to i uobičajeno, molimo za početak lauretanske litanije na čast Blaženoj Djevici Mariji. Što to možete pratiti tijekom poslije podnevnog programa, poslušajte u 12 sati i 30 minuta. Preko Marije dolazimo ka Isusu. Sve gledatelje, lijepo pozdrav. Jednako pozdrav nam na Radio Mario, gdje sam danas gost Patra Matota, i gospodo, hvaljen Isus i mir i dobro svima. Uvijek hvaljen, pozdravljam i sve gledatelje vaše televizije. Možda bi na vas začetku zamolio da se svak ukratko predstavi, možda bi kod vas, kod glavnog urednika Patra Mato, zamolio. Ja sam Patra Mato Anić, rođen sam 1963. u Bosanskoj Posavini, općina Brčkovo ili distrikt, kako se to danas kaže. Svećenik sam družbe Isusove, djelatnik, glavni urednik Radio Marije ovdje u Sarajevu, Bosni i Hercegovini. Možda bi vas zapitao još, kako vas je Bog pozvao u duhovni život? Pa, mi kažemo da onaj koji je pozvan u duhovni život ima poziv od početka, ali ga ne otkrije od početka. Dakle, ja sam u 21. godini otišao nakon srednje škole u Brčkom, otišao sam u Zagreb na studij poljoprivrede. Pratila me neka duhovna kriza, rađala se pitanja u meni samome na koja nisam nalazio odgovor, i zahvaljujući duhovnim seminarima i zahvaljujući Međugorju, kamo sam otišao 84. već na jedno hodočašće, i jednom prijatelju s kojim sam zajedno molio u Zagrebu u jednom stanu tražeći Boga, doživjeli smo da Bog postoji, uvjetno rečeno, doživjeli smo da nam se Bog objavio, izašao nam u susret, osvjedočili smo se da je Bog živ, i nakon toga iskustva, kad smo vidjeli koliko je Bog ljubav, kako je Bog dobar, kako je Bog nešto do tada nepoznato, tako vrijedno, divljenja i življenja, uvjetno rečeno, stavili smo se Bogu na raspolaganje. Nakon toga otišao sam, odnosno već sam pokazao studentski vjernak u Zagrebu, javio sam se jednom patru jer sam o sebi osjećao poziv i spremnost da ostavim, kako mi kažemo, da ostavim sve i pođem za Isusom na tom duhovnom putu. I evo, dakle, od 84. nakon toga je slijedila redovita formacija svećenička u družbi Isusovoj. Hvala za sada. Sada već može gospodina Hrvoja da se nam kratko predstavi, gospodin koji promovira ovaj Radio Marija, pa ću mi to dati. Eto, ja sam Hrvoje Šunjić, predsjednik sam udruge Radio Marija od početka. Rođen sam ja sam rođen u Sarajevu 1966. godine. I eto, volim ovaj radio. Tu sam od početka i tako zajedno sa mojim prijateljima. Nadam se da smo na dobrom putu da nešto napravimo. Točno tako. Ja sam Davor Milošević, ali se rađe predstavljam kao Čika Davor. Zašto? Godine ne otkrivam, nisam žensko, ali zašto Čika? Pa sve što pogriješim i zabrljam, Čiko je zabrljio, nije Davor. Rođen sam u katoličkoj obitelji od oca Zdravka, majke Lidije, a sada sam u divnom Božjem braku sa suprugom Sonjom i imam troje djece. Mateja, Martinu i Ivana. Htio sam Mateja, Marka, Luku, Ivana, ali Bog je to nešto zabrljao tamo gore. I onaj sin Matej ima troje djece. On trenutno živi u Sloveniji. Ja mislim da će i ostati, jer Karel, Elizabeta i mali Stjepan, koji ima sada 6 mjeseci, su ga, mislim, ankerovali gore. ovdje sam dobio onaj jednu titulu koju vrlo teško nosim, a strašna je riječ, zove se promotor. Mislim da ta riječ promotor meni ne leži, jer majka Božja je promotor. Tako da nisam je dostojan upravo ja da budem promotor. Točno tako. Ja bih samo zamolio da naši gledatelji kažete gdje sam ja danas vaš gost na Radio Marija, u kojem dijelu Sarajeva? Pa eto, ja sam rođen u centru Sarajeva. Kad bi išli u povijest Sarajeva, rođen sam u mjestu gdje je počeo Sarajevo.
na Metašu. Živim sada na Bjelovama. To je bilo jedno selo od kojeg se razvijelo grad Sarajevo. Jel, lokacijski nebitno. A Sarajevo ima jedan poseban duh. Taj duh je pokazao svoju snagu, jer na katoličkom smo onaj studiju, za katoličku televiziju govorimo, jedan poseban katolički duh. Gospodin Hrvoje je bio jedan od učesnika upravo tog snaga katoličkog duha grada Sarajeva, koji je bio prkos svega onoga što je onaj zli čovjek, onaj satona, htio da učini ovom gradu i ovoj državi. Sada bih vas zamolio da nam predstavite Svjetsku obitelj Radio Marija. Pa, Svjetska obitelj Radio Marije je nastala od Radio Marije Italije. Radio Marije Italije prije 30 godina osnovana u jednom malom selu Erba u blizini Milana. Osnivač je bio gospodin Emanuele Ferrario, koji sada ima već 86 godina. I on je postao legenda, dobio je poticaj, mislim da je čak bio i u Međugorju na hodočašću, dobio je poticaj da napravi radio, nije on znao što to znači, ali kad je došao u svoju župu, kad se vratio u župu, razgovarao je sa svojim župnikom i dogovorili su se da krenu da naprave župni radio, i glavna ideja im je bila da nemaju komercijalnog programa, da nemaju reklama, pa dok li stignu. Nakon 3 godine su pokrili cijelu Italiju. Samo od darova slušatelja, bez jedne minute reklama, kao što nemamo ni mi. Kada su pokrili cijelu Italiju, onda su dobili dovoljno sredstava da je preteklo njihovim potrebama, i onda su počeli dobivati pozive iz drugih zemalja svijeta da i tamo proširi Radio Mariju. A on je rekao, gospa mi je rekla, pokrećeš cijeli svijet sa Radio Marije. I tako da sada Svjetska obitelj broji negdje oko 68 članova, to jest Radio Marija širom svijeta na svim kontinentima, i oni zajedno se financira kao obitelj. Nove radio stanice se financiraju iz zajedničkog budžeta koji skupljaju ljudi širom svijeta, i pomaže se novoj Radio Mariji da stane na noge. Kad ona stane na noge, onda ona pomaže onima novim. Molim, predstavite nam Radio Marija BiH, povijest, program. Pa, što se tiče povijesti, ja sam prije nekih 7-8 godina došao u kontakt sa ljudima sa Radio Marije, jer poslom sam bio vezan uz Italiju, italijansko govorno područje. I tako razgovarali smo, iskazali želju da bismo došli, i oni su se složili. Prvo, jednu godinu dana nam je trebalo, morali smo prvo da osnovimo i mi svoju udrugu Radio Marije, jer je svaka Radio Marija je vezana za zemlju, državu u kojoj se nalazi. Tu se osniva kao udruga građana, neprofitna udruga, laička je udruga. I nakon jedne godine dana smo uspjeli dobiti i prve frekvencije, što je bilo prije nekih 5,5 godina. I to je bio početak. Dobili smo na početku prve 2 frekvencije, samo Sarajevo i Banja Luku smo pokrivali, a evo od prije 7 dana imamo još 5 novih, tako da dobar dio Bosne i Hercegovine, barem onaj gdje su Hrvati, u većini smo pokrili. I kakav je program? Program Radio Marije možemo podijeliti u 2 glavne skupine, primarnu i sekundarnu, kako ih mi zovemo. U primarnu skupinu programa spada molitva, spada vjersko-duhovne emisije, ono što bismo mogli nazvati nova evangelizacija. I treća skupina programa, treći stup našeg programa, jest promocija čovjeka i ljudskih vrednota. A drugu skupinu, u sekundarnu, spadaju naše informativne minute, informativne emisije, glazbeni dio programa i zabavni. Dakle, primarno je ove prve tri skupine programa, dakle molitva, navještanje evanđelja, donijeti kršćanski glas iznova u naše domove, ono što smo gospodine Albine i sami razgovarali malo prije ove emisije, da i što papa i crkva više puta ponavlja, da samo Evropu treba iznova evangelizirati. U tom smislu i Radio Marija sa svojim programom i emisija želi se staviti u tu službu nove evangelizacije. Ali i sama crkva, pogotovo Drugo Vatikanskog, vredno je iznova i sve ono što je dobro i u čovjeku i u narodima, ljudima, i u tom smislu i Radio Marija promiče takve vrednote, čisto ljudske. Hvala svim priteci.
Gospodine, pohiti da mi pomogneš. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaš na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Aleluja. Aleluja. Čas šesti evo počinje, u koji žrtveni jaganjac na tvrdi križ bi prikovan. Na molitvu se skupimo. U srcu Krista nosimo, sud njega se spomenimo. Na djela misli pazimo, žar Duha Svetog molimo. Blagoslovno je vrijeme to, u njemu zlo je skršeno. U šestom času počinju vremena nova milosna. Sva slava Otcu vječnomu i uskrsnomu Sinomu, sa tješiteljem presvetim u vječni vijeke vjekova. Amen. Amen. Radio Marija je vrlo bliska ljudima. Šta vama znači riječ kršćanski glas u tvome domu? Pa evo, ja bih zamolio gospodina Davora, promotora našeg Radio Marije. On inače promovira Radio Mariju, premda je malo prije rekao da sama gospa Marija nas promiče. On najbolje promotor i jest ona, sam glas, ali evo, malo konkretnije, možda će još bolje on od mene tu kazati. Ja mislim da je pater odgovorio već na to pitanje. Kako? Ko je knjez ovoga svijeta? Sotona. I ona zatvara uši i srce, da ne bi slučajno čuli Božju riječ. A Bog nam je dao svoju riječ kako? Putem pisanog teksta. Zovemo ga Biblija. Neko ne razumije te riječi, pa nam je dao svećenike koji nam na propovedi tumače tu riječ. A evo, opet uz Božji blagoslov, imamo radio u novije vrijeme, jeli, kršćanski glas je upravo ta Božja riječ koja dolazi do svačega uha. Neko nije u mogućnosti da dođe, neko ne želi, neko ima upravo to tvrdo srce koje mu je Satana zatvorio i uši začepio. I upravo taj glas, kad onda pricne, htio ne htio, kad idemo putem onih biranja onaj valova, čujemo nešto, sviđa nam se. Jer kako pravi ona reklama Coca-Cola, nisu mi platili za ovu reklamu, jeli? Ona Coca-Cola, kad vi dođete u onaj kafić, šta tražite? Coca-Colu. Zašto ne tražite nešto drugo? Jeli, je upravo taj kršćanski glas. Kad vam ulazi u uši, kad čujete glas Božji, otvara vam srce, htio ne, jer voda, ogromne one stijene, stalim svojim prisustvom, što se biva s onim kamenjima, onim rijekama? Ogroman kamen budu običan lijepi pjesak. Jeli, i tako taj glas, kršćanski glas, kad ga stalno čujemo, otopit će taj kamen u našim srcima. Doniće, ako smijem dopuniti još Davora, doniće ono što po meni danas tako treba današnjem čovjeku. Glas nade. Glas nade i pouzdanja, bar kad mi gledamo iz ove svoje BH perspektive, mnogi su pojedinci, narodi i ove naše državi ostali nekako bez nade, bez vjere u budućnost, u smislu svoga života i smislu sutra. Čemu, kuda sve to ide? Jel vidimo taj nesklad između materijalnog i duhovnoga. Dakle, kršćanski glas, zapravo evanđelski glas, da ljudi posvijestimo, ljudi, Bog je među nama. Bog nije samo na nebu. Bog stanuje u crkvi, u našem svetohraništu, Bog je na zemlji, ja bih to stalno nekako podvlačio isticu, Bog je na zemlji nakon utjelovljenja, ostao je među nama, Bog je još više u našem vlastitom srcu. Mi smo hram Duha Svetoga. Ponavljam ja to ponekada ili volio bi i trebao bi možda i češće podsjećati ljude da je Bog među nama, a ako je Bog među nama, kako možemo ostati bez nade? Primijetili smo da na Radio Marija puno molite, to je i želja naše gospe. Kako su molitve primili ljudi uopšte, kako su primili Radio Mario kod vas? Ja bih naše gledatelje napomenio da to što vide na ekranu, da možete i Radio Mario putem interneta i streaminga slušati i u Sloveniji na katoličkom portalu RKCK i vlasnik biskupska konferencija. Dakle, molitva je duša našega radija. To bi trebala biti i duša ljudskoga života. Moliti znači priznati se slabim i poniznim pred Bogom, biti svjestan da mi sami svojim vlastitim snagama ne možemo promijeniti niti sebe, niti društvo, niti danas, niti se nadati boljemu sutra. Molitva je zbilja duša svakodnevnice jedne. Mi molitvom na Radio Mariju molimo sami, molimo se našim slušateljima, molimo za naše dobročinitelje i podsjećamo zapravo i sebe i njih kako je molitva bitna. Molitvom pokušavamo slijediti ritam dana. Dobije se dojam da se na Radio Mariji samo moli, kako neki kažu, ili najviše moli. U odnosu na druge satnice programa emisije, nije molitva vremenski najzastupljenija, nego ona prati ritam dana, to znači molimo ujutru, molimo podne, molimo popodne, molimo na večer. Molimo krunice,
molimo časoslov naroda Božjega, još neke ovako private molitvice mogu se u to uključiti ili budu, i svaki dan nastavimo prenositi svetu misu, ne nastavimo nego i prenosimo. Ideal nam je uvijek hodati okolo, prenositi, predstaviti župne zajednice, i ideal nam isto tako da to sve bude uživo. Misa jesu, krunice dnevno jednom barem jesu, druge jesu ili nisu, zavisi kako uspijemo nekoga uključiti u radio. A kako je primljen među drugima, sami smo malo razgovarali, pogotovo mlađi naraštaj danas premalo poznaju molitve, obično se svodi na neke spontane, kratke, male, povremene molitvice, a tradicija crkve se pomalo ne poznaje ili zanemaruje. Od krunice, molitve puta križa ili neke druge pobožnosti, evo mi ih na ovaj način želimo ponovno ponuditi, poučiti, uključiti i naše slušatelje. I ono što sam i kroz ispovjedi, kroz razgovori više puta čuo, pogotovo one ljude usamljene, koji su ostali sami, koji nema nikoga, stariji, marginalizirani ljudi, koji nemaju ponekada s kime moliti, Radio Marija, Radio Mir Međugorje i općenito katolički radio na kojem se moli, dobro im dođu kao sumolitelji, oni koji nekako motiviraju, podržavaju, i oni se onda priključi zajedno s nama. Poštovani gledatelji televizije, nalazimo se u kapelici Radio Marije koja je posvećena milosrdnom Isusu. Svaka Radio Marija postaje Radio Marije za ideal, za cilj ima da u svom objektu ima i kapelicu. Zašto kapelicu? Zato što osim programa koji mi emitiramo i dijelimo našim gledateljima i slušateljima, trebamo podijeliti i molitve, dakle naš molitveni život. Što mi konkretno radimo u ovoj kapelici? Iz ove kapelice znamo prenositi svete mise koje imamo za naše dobročinitelje, jer obično se kaže da neprofitabilni radio ili ustanove traže pomoć od drugih. Pa je pitanje što mi kao djelatnici Radio Marije možemo učiniti za druge. Mi njima tvorimo, stvaramo emisije, mi s njima i za njih molimo, mi s njima i za njih prinosimo svetu misu. Dakle, iz ove kapelice svakoga dana u 11:30 molimo krunicu za naše dobročinitelje, iz ove kapelice jednom tjedno prinosimo svetu misu za naše dobročinitelje, i u ovoj kapelici se povlačimo obično pred naše emisije, pogotovo duhovnog sadržaja, malo se pomoliti. Dakle, ovdje i naši suradnici, oni koji nam dolaze u goste, ovo je kutak tišine, mira, molitveni kutak, gdje mogu doći, povući se, malo meditirati, Boga moliti, i mi, dakle, sami djelatnici Radio Marije u ovom prostoru tražimo i nalazimo utjehu i snagu, uvjerenje, osvjedočenje koje trebamo podijeliti sa našim slušateljima. Ja bih vas ovoj prilike želio zahvaliti za sve molitve na vašem radio i ovaj duhovni program i ovo glazbo. A vjerujem da ćete i uključiti naše gledatelje u svih petih zemalja, da ćemo postati jedna velika obitelj i Radio Marije i emisije pod poti. Znači ljubav prema Gospi Bogu da sluša Radio Mario, kako bi nam objasnili ove riječi? Vi kad ste dolazili ovdje na naš radio, rekli ste da smo svi braće i sestre. Dakle, i lijepo je uočiti to osnovnije i bitnije što nas povezuje unatoč našim razlikama. I ne samo razlikama u nacionalnom smislu, nego čak i u vjerskom smislu. Dakle, u tom smislu Radio Marija proniče i ono ljudsko, osnovno u nekom smislu, naravno. Ne samo, dakle, u tom smislu ne uključuje samo katolike, kršćane, vjernike, nego čak i nevjernike. Svi se u određenom smislu mogu u tome pronaći. Što se tiče Radio Marije, gospodin Hrvoje, predsjednik naše udruge, rekao da smo mi dugo bili u tim porođanim bolovima. Dakle, nikako da izađemo sa frekvencijom, sa signalom, sada jesmo. I sada je pred nama jedna velika zadaća i misija upoznati ljude sa Radio Marijom, sa našim programom, u nadi da će nas prepoznati, da će sebe zapravo prepoznati u tom našem programu, zato što naše emisije, vi ste eto pohvalili naš duhovni program, ali većinu naših emisija, skoro sve uređuju naši suradnici. Dakle, ljudi koji zato ne primaju nikakvu naknadu, nađu vremena i nađu volje, i većina naše emisije uređuju vjernici laici. U tom smislu vjerujem da, i to nam ideal, da naši slušatelji doživi Radio Mariju kao svoj radio.
Ovo nije radio koji je osnovo, ne znam, netko za nekoga. Ovo je radio, osnova je pokrenuo jedan čovjek pod nadahnućem Duha Svetoga iz ljubavi prema Gospi, ali mi bismo željeli, to nam je ideal i cilj i misija, da svi vjernici i nevjernici, čak i drugi vjeri, dožive ovo je naš radio. Idemo zajedno stvarati taj radio. Dakle, u tom smislu, za sada imamo jako dobri povrat informacija, ali pred nama još golem posao. Hvala Isus i Marija, ja sam Danijela Vidović, djelatnica sam Radija Marije Bosne i Hercegovine i studija u Sarajevu. Tu sam već četvrtu godinu, radim novinarski dio posla, također obučena sam za tehniku, montažu, uređujem našu internetsku stranicu, radim na kreiranju programske šeme, mjesečne, tjedne i dnevne zajedno sa glavnim urednikom programa, paterom Ato Manićem. I evo što još reći, tu sam jer me Gospa poslala da širim radosnu vijest, da podržim djelo koje je ona započela nekada davno i evo koje se proširilo po cijelom svijetu. I evo što još reći, pozivam sve one koji nas još nisu upoznali da nas pronađu, da slušaju Radio Mariju, jer mi želimo zaista unijeti kršćanski glas u svaku kuću, u svaki dom. Dakle, ovdje se pravi montaža svih naših snimanih emisija. Tu ih uređujemo, dorađujemo, stavljamo glazbu, da li pjesme, da li instrumentalnu podlogu i dalje se onda ubacuje u naš programski sistem i emitira se evo sa računara koji se nalazi tamo u režiji. Mi svi djelatnici ovdje, nas je trenutno troje, svi smo obučeni dakle da radimo montažu i programiranje, tako da u svakom trenutku ukoliko imamo neka snimanja, svatko od nas ko se nalazi u tom trenutku u studiju u Sarajevu, znači sam samostalno može odraditi montažu jedne emisije, programirati ovaj program za naredni dan ili za narednih par dana, ovisi od dana do dana kako to sve po našoj programskoj šemi funkcionira. Poštovani slušatelji, iznimna mi je... Ovo je naša suradnica iz Banja Luke, gospođa Ana Perišić, koja zadnjeg četvrtka u mjesecu u 10 sati i 30 minuta ima svoje emisije koje nose naziv Evangelizacija. Evo, to je jedna emisija koja će biti emitirana upravo danas u 10 sati i 30 minuta, za koju sada treba napraviti montažu, napraviti kvalitetan zvuk, ubaciti glazbu i to je to. To se mi sviđa da ste kazali naš radio, zato što je, a želio bi i gospoda pitati kako oni vide, što ljudi kažu o slušanosti Radija Marije, gospodine Hrvoje. Pa za sada bilo je reakcija, ali kako se nismo daleko čuli, onda nije toga toliko puno ni bilo, ali radio ima jednu prednost koju do sada crkva ovdje nije imala, jer svećenik kad ide nekome u posjetu ili za blagoslov, za Božić, on mora pokucati. Pa taj neko možda hoće otvoriti vrata, možda neće. A ako otvori, možda će ga primiti, možda neće. A mi to radimo tako da to sve ide, oslanjamo se na Božju providnost i ne kucamo, nego ljudi slučajno vrte i dolaze, čuju nešto dobro i onda to ulazi u srce. I mijenjaju se oni i prihvataju nas. Ima tako da imamo vrlo pozitivnih reakcija od naših ljudi, svakako, pogotovo stariji ljudi koji ne mogu naveći ići na mise, kojima te molitve puno znače, ali imamo i reakcija od ljudi koji nisu kršćani, koji nas čak ponekad i podupiru, uplate nam poneku donaciju, neki su anonimni, nekima znamo samo imena, ali ih uopće ne poznajemo. I oni koji se, ja nekada to isto smatram da je kao što je vjera dar, i neko da bi otvorio evanđelje, čitao Bibliju i upio tu riječ, to je isto dar. Tako ja vjerujem da je i slušanje radija, ko bi htio slušati, da i on ima dara, da možda nije svjestan. Jer imao sam i u nekim iskustva sa našim najbližim prijateljima iz crkve koji su rekli ja to neću slušati. Dok ljudi koji su i muslimani, kad
dođemo slučajno u govor, prepoznaju glas patero ili, ili vrlo pozitivno se izraze i kaže znam, slušam. To ste lijepo kazali, pa še vi, gospodine. Ja bih rekao ovako, onaj, kad dovedete neko na televiziju, specijalno se priprema, lijepo se obuče, ne ovako ko ja, kravaticu i to, i sad ima tremu i samo jedva čeka kad će to završiti. Radio, radio nešto novo za sve nas, katolike, za sve nas koji nešto doživljamo što prije nije bilo. Da li nas neko sluša, kako nas sluša i kakve su reakcije? Vrlo je teško to mjeriti, jer danas postoje ta moderna elektronski način kako se to mjeri, ali mi mjerimo jedino na terenu razgovorno sa ljudima. I imate reakcije da kažu, jao, divna je bila emisija, znate, a pater, jao, pater, kako je divno imao duhovni, znate, imamo reakcije. Ali jedna stvar koju bi ja želio, ne ja, svi mi, dajte telefon, alo, ovdje mi, da imamo živi taj program, da taj program malo oživi. Šta je problem? Ona ljudskost, i u mene je sramota. Znate, šta će reći oni, kako ću ja to izgovoriti? Ta riječ, upravo ta sramota, to je ona što sam govorio, onaj zli, ne da nam da napravimo to. Mora nam napraviti neku prepreku. Kako bi inače to, kad bi to lijepo sve išlo, to bilo previše lijepo. Dakle, napravi na tu prepreku. Sav duh kršćanstva ovdje u Sarajevu je izuzetno živ. Kad bi pitali stare, rekli bi, ma dajte. Kako smo mi nekada živjeli, pa to je bila procesija ovdje po gradu, jer ne možemo tako gledati. Danas je novo vrijeme, na novi način se taj život crkve odražava. Evo, kad smo imali papu, vidjeli smo da su svi tako to dočekali, da je sam živi Bog došao, Bože mi oprosti, ja mislim ne bi bolje doživio. Jeli? Ima ga, tu je, ali je zatajen. Mi smo, možda će me ova sada ono tuč, pa se kad budete puštali, mi smo kao ona voda koja je ustajala. Treba nas neko pokrenuti. Evo, vi ste nas pokrenuli da pričamo o ovome. Vi ste nas pokrenuli i na taj način ćete proširiti na video, jeli, način ovo što mi želimo reći. Promovirati. Znači, kucati na srca svakoga i reći, pa da, mi postojimo. Znate, susjede, dobar dan, ja sam taj i taj, ja sam novi susjed, ja se ne snalazim baš najbolje, ali vi ćete mi pomoći. Evo, vi nama pomažete da kažemo ljudima da smo živi, da smo zdravi, da imamo zdrava razmišljanja, jeli, i da smo željni Boga, svi smo željni Boga, ali onda u načinu toga života, elektronike, onih spravica za mučenje mobitela, to nam uništava duh. E zato radio. Radio je jedan spas koji se nekada slušao, pokojni moj djed je imao prvi radio ovdje u Sarajevu. I bio je šef poloautomatske centrale ovdje u Sarajevu. I mi smo imali, moja mama, jeli, njoj je tek 90-ta godina, ja sam bio manji i smo imali radio. Radio se zapostavio. Sad mu dolazi novi način. Evo, mogu bi o tom radiju pričati. A drugom prilikom. Pa vrlo dobro ste kazali, zato što ove molitve što idu u živo su veliki blagoslov Gospe. Napomenuli ste podupiratelje i bi vas zamolio da kažete kako može i gledatelji, oziroma slušatelji, da vam pomognu pri vašem radu. Evo kako nam mogu pomoći. Kad kažete nekom da treba nešto raditi, onda mislite, joj, je li to teško, hoće me boliti leđa, hoće li me neko vidjeti, jer ako se sjetimo, nedavno je bio Sveti Juraj. On je izgubio glavu zato što je rekao, ja sam kršćanin. Moj prvi grijeh, ovo je sad javni grijeh, je bio mene što sam rekao pred svojim kolegama iz škole, ja sam kršćanin katolik, jer me je vidio moj razredni starješina u vrijeme komunizma, kad je vjera bila zabranjena, da sam išao na vjeronauk. Riječ kršćanin, gubi se glava u ono vrijeme. Evo, Sveti Juraj je izgubio glavu. Danas, kako pomoć? Pomoć tako što ćemo nazvati u studiju, dati dio sebe, da me zanima nešto. Kako još možemo pomoći?
Pa vjerujte da treba, ima tako krasne stvari da nam treba neko ko će to lijepo pročitati. Kad slušate moj glas, bar meni izgleda užasan. A kad čujete jedan fini glas, onaj kako nas sa televizije, radija, pa kako lijepo to čita, razgovjetno, evo tako nam treba nešto. Treba nam neko nešto pretipkat. Znate, ja kad skinete naočale i pokušam to raditi, za Patra i ove ostale ne znam, ali to vrlo teško ide. Evo to sitni mali detalje od 15 minuta do sat i po. Ako kažete nekom da treba samo sat, a pa to može. A nekom nešto treba raditi, o to nemam vremena. Evo to su vam te neke sitnice. Dakle, to bi trebalo objasniti svima nama. Ne samo za radio i za televiziju. Pomoć u župi. Šta znači pomoć župniku? Evo, kad Patra uzme da je župnik, šta treba? Ma daj mi, pridrži malo ono vodice i ono malo vina. Kako to zovemo? Bit ministrant. To je bilo nekada divno, krasno, danas je to sve slabije. Ali mladi ovoga grada pokušavaju na svoj drugi način upravo živjeti tu vjeru. Postoji centar pastora mladih, sviraju, pjevaju, bit će bendova. Dakle, života ima. Sad treba samo to sve skupiti i povezati u jednu veliku obitelj. Ako smijem dopuniti ga, dakle, osim ovoga načina o kojem je govorio Davor, može nas se podupirati molitvu za nas, osim ovoga, uvjetno rečeno, fizičkog zbora doprinosa, može nas se podupirati žrtvom za nas, i to mnogi rade, naše drage penzionerke, umirovljene osobe koje su domaćice i tako dalje, ili koji osjećaju bolove zbog dobi, zbog bolesti, prinose svoje žrtvice za nas, može nas se podupirati financijski. Mi, dakle, živimo isključivo od donacija, nemamo reklama, nemamo nikakvih sigurnih prihoda. Kao članica svjetske obitelji, najveći broj donacija i donatora dobivamo izvana, izvan Bosne i Hercegovine, nesrazmjerno velik. I oni očekuju da mi u nekom smislu stanemo na svoje vlastite noge, da se oslonimo na svoje slušatelje, a ne na slušatelje izvan BiH. I u tom smislu imamo jedan broj, manji broj slušatelja. Mi ne tražimo za svoj rad opstojnost velika sredstva, nego tražimo puno ljudi sa malim izdvajanjima, što neće za njih značiti tako puno, za njihovu košaricu, njihov džep ili novčanik, a nama će značiti puno, ne samo u materijalnom smislu financijskom, nego će nam značiti taj znak koji će oni dati, onu ljubav s kojom će oni nešto izdvojiti. I dovoljno nam je to da pokažu ljudi ljubav, želimo se otvoriti, želimo biti velikodušni, želimo to podržati, to je naše. A ako se mogu nadovezati na ovo, radio je, vi ste u medijima, znate sigurno, poprilično skupa stvar za održavanje. Mi smo dobili to kao dar izvana, ali naši donatori imaju svoje probleme financijske i ograničene resurse i pomalo i oni od nas traže da stanemo na svoje noge. A mi, ja imam utisak ovdje da naši ljudi misle da je malo to što bi oni dali, pa makar bila jedna, dvije marke, pa se stide kako će tako malo pa ne da ništa, a puno ljudi koji bi tako makar pomalo dali, nama bi olakšali makar da platimo recimo ovaj prostor, struju, najam predajnika i tako. I nekad se osjećam, nedavno sam rekao kao da smo na poklon dobili jedan skupi brod. I rekli, evo, vozajte se, koristite, uživajte i vi, kogod dođe, svi koriste, ali se snađite za gorivo i osigurajte ga sami, a taj brod troši poprilično. Tako da, kad bi naši slušatelji odazvali se, vjerojatno ćemo praviti neki klub prijatelja, podupiratelja, tako nešto. Marka dvije, bilo koliko, nije važno, to malo što oni možda misle da je malo, to kad se puno ljudi udruži, onda je to dovoljno. Evo, da se udružim ja u ovom financijskoj priči. Kažu, zrno po zrno pogača, kamen po kamen palača. U jednoj župi, župnik je dao veliku zdjelu i sad djeca ubacuju novčiće po jednu ciglu. A i vratio bi se onoj priči u onoj Bibliji, udovičin dinar. Ona je dala ono zadnje svoje. Dakle, djeca mogu dati svoj bombončić. Bitno je da stvoriti taj duh darivanja. Ako damo Boga na prvo mjesto u svom životu, svakako su sve stvari na pravom mjestu. Kako vi vidite druge medije u odnosu do Radija Marije? Pa, Radija Marija ima svoju vlastitost, posebnost u odnosu na druge medije. Drugi na medije ne smetaju. Naprotiv, jedna konkurencija je zdrava i pozitivna, potiče nas da budemo dobri ili bolji. A što je oznaka, što je vlastitost Radija Marije? Pa najprije, marijanska duhovnost.
marijanska dimenzija. A to znači da i mi sami, djelatnici, naši suradnici, trebamo u sebi njegovati vrline koje krasi Mariju. To je jednostavnost, to je čistoća, to je neposjednost, ali to je i vjera i nada i moć koju Blažena Djevica Marija ima. To bismo mi htjeli prepoznati u tom liku, u toj osobi Blažene Djevice Marije, to bismo sami htjeli usvojiti ili usvajati i širiti među naše slušatelje. Dakle, vrline kreposti koje krasi Blažena Djevica Marija. Druga naša oznaka jest da smo radio koji nema sigurnih prihoda. Nemamo reklama, ne živimo od reklama, nego živimo isključivo od naših slušatelja, odnosno dobročinitelja. Dakle, neprofitabilni smo radio, nepolitički radio, to je nam isto druga oznaka. I treća koju bi ja možda sad u ovom kontekstu istakao, jest to što mi želimo biti radio i glas žive crkve, lokalne zajednice i malih marginaliziranih ljudi. Socijalno zapostavljenih, ne samo da dođemo, kao što su moje kolege rekli, da naš glas dođe u njihova srca, u njihove domove, nego da se i oni nekako prepoznaju, uvaženi, prepoznati, vrednovani na valovima našeg radija. Dakle, mi nismo radio koji stacionira na jednom mjestu i sve prenosi iz jednog studija, mi imamo doduše i studije na različitim mjestima, ali imamo mobilni studij i želja nam je doći u svaki kutak gdje živi jedna vjerska zajednica i nevjerska u koliko želi se predstaviti, ukoliko želi nešto pozitivno podijeliti sa drugim, odnosno našim slušateljima. Želio bih da vam Bog blagoslovi put. Kako vi vidite Gospo kao svećenik? Kako je vidim? Pa mislim, najprije treba dati u tom našem štovanju Gospi njezino teološko utemeljenje, biblijsko teološko. Ona je za mene netko tko, ne samo za mene, za crkvu, netko po kojoj je došao Isus Krist, Sin Boži, na zemlju među nas, koji je došao prije 2000 godina i koji dolazi svakog časa i svaki puta, uvijek preko uloge, preko njezina posredništva, zagovornog, posredničkoga, posredničke njezine uloge. Tako je vidim i u svom vlastitom životu, u duhu i u duhovnosti svetog Marija Monforta Grignonskoga, sve po Mariji, kako je on sam došao po Mariji, kako i danas dolazi među nas po Mariji, tako bismo i mi željeli i ja bih želio ići Bogu po Mariji. To je jedan moment. I drugi, kad je riječ o Marijinim ukazanjima, Gospinim ukazanjima, Gospa među nas dolazi u značajnim trenucima ljudske povijesti, možda čak kritičnim, ili da su pred nama, ili da smo u samoj nekoj kritičnoj situaciji, kriznoj situaciji. I ako vjerujemo da je Gospa i danas među nama, da i danas dolazi i da nam i danas dolazi poruke, da nas i danas nije zaboravila, da je među nama, ona ne dolazi na svoju ruku, nije ona neka samovoljna žena, nego dolazi jer je Presveto Trojstvo želi među nas. I kao takvu i s onim što nam donosi, mislim da je trebamo i prepoznati i vrednovati i odgovoriti. Biće to dobro za nas same, bit će to radost za samoga Boga, ali bit će to i priznanje samom Presvetom Trojstvu one uloge koje on daje Blaženoj Djevici Mariji, a mi je kao takvu prepoznajemo. Moram još Gospoda pitat kako vidio Gospo, kako vidio nebesku majku Mariju koja nam je uvijek blizu? Pa majka, mi koji više nemamo žive majke, vjerujemo da su u nebu zajedno sa Gospom i sa svim svetima, ali uvijek imamo majku koja se, ne može se tu ništa novo reći što već nije rečeno, ali imamo majku koju se obraćamo barem svaku večer. I ovaj radio, Marijin radio. Ja bih sad iskoristio priliku da ja vam postavim pitanje. Može. Zašto je Isus, kad je bio Bogo čovjek, molio na zemlji? On je Bog, zašto je mi molio? Evo, ja ću o me govoriti, bilo bi zločito da vas ja pitam. Molitva je posebna snaga komunikacije. Molitva je komunikacija. Ako kažemo da je molitva komunikacija, onda je Isus molio svoga oca. Da sad ne držim tu propovjed, jer Bata će držati propovjed jednom prilikom. Jeli? I Duh Sveti je bio uvijek sa Isusom. Sad ste pitali u vezi majke. Kad kažete majka, svak ima svoje emocije i osjećaje na tu riječ. Neko loše, neko dobre, nekoga je majka bacila u kantu za smeće, jer to i onaj doživljamo i vidimo danas češće nego prije. A kad kažemo majka, majka Božija, majka moja, onda sve što ne mogu kod oca postići, onda ću kod majke otići.
Ona je mama, mamice, majko, ona će uraditi, ona će dogovoriti sa tatom i bit će ono kako ja želim. U ovom slučaju će biti želja i molitva za moje dobro. To je majka koja će ispuniti ono što je za moje dobro, ne ono što sin želi, pa sad daj mi bombončiću, ja bi sad izašao do 12 na večer vanka. Jeli? Ona će činiti ona duhovna dobra. I ona čini, to se osjeća. Taj duh se osjeća, evo ga, vi ste ga osjećali i osjetili, zato ste ovdje. Lijepo, lijepo. Ja mislim da katolički mediji ili to televizija ili radio ne mora da ima konkurencije, može se samo dopuniti. Kako se Radio Marija dopunuje sa Radio Mir Međugorje? Da li je Radio Marija plod Međugorja? Na to bi pitanje čak, mislim, naš predsjednik možda bolje odgovorio. Mislim da prvo to nadahnuće, gospodin Ferrario koji je započeo ovaj Radio Mariju, dobio je nadahnuće ili ima veze sa Međugorjem. Da bi odgovorio potpunije na to pitanje, morao bi sam poznavati malo bolje Radio Mir Međugorje. Ja ga donekle poznajem i donekle nešto mogu reći. Najprije bi istakao jako dobru našu suradnju. Dakle, u tom smislu nema konkurencije da mičemo ili da smetamo, da drugo doživljamo kao sebi nekoga kao neprijatelja, ne naproti. Jako dobro surađujemo i u nekim prilozima i u kontaktima. Čak kad smo mi dobili frekvenciju, odnosno novi signali kad smo pustili po Bosni i Hercegovini, oni su nam učinili uslugu time što su nas nazvali i objavili svojim slušateljima kako mogu slušati i na kojim valovom mogu slušati Radio Mariju. Nešto smo drugačiji u programu. Možda je naš program nešto malo ispunjeniji emisijama duhovnog sadržaja. Drugačiji smo u strukturi, jer u svakoj Radio Mariji postaj svećenik je glavni urednik. Dok, koliko znam, u Radio Mire Međugorje to nije slučaj. Oni su ovdje prisutniji, zastupljeniji, kada je riječ o Bosni i Hercegovini. Oni su, može se možda tako reći, internacionalni radio. Neki dan sam razgovarao sa provincijalnom hercegovačke provincije, fra Miljenkom. Mislim da 15 ili 17 država u svijetu prenosi dio njihovog programa, jel možda ne sve, ali dio zasigurno prenosi. Ono po čemu se razlikujemo, dakle, još možda Radio Mir Međugorje bitno je vezan za fenomen Međugorja. Mi smo u tom smislu odvojeniji ili drugačiji, nismo profitabilni za razliku od njih, dakle nemamo reklama, ne živimo od reklama. I drugo, nismo vezani za jedno mjesto, nego smo mobilni. Želja nam je doći u svaki kutak gdje ima živa vjerska zajednica i prenositi od misnih slavlja do drugih nekih aktivnosti vjerskih. Evo, ja bih ovo objasnio na svoj način. Da li je bolja Gospa Fatimska ili Gospa Međugorska, ili Gospa Čenstohovska ili Gospa Zbrezija? Koja je bolja Gospa? Gospa je samo jedna. Bravo. Onda katolički radio, katolik i božanski duh ne može, vi ste to malo prije rekli, ne može biti konkurencija. Može biti samo nadopunjavanje. Upravo to nadopunjavanje je ona ljudskost slušatelja. Sam se sviđa ova glazba, sad bi čuo šta je malo u Međugorju, a sad bi čuo šta je Radio Marija Bosne i Hercegovine rekao. Bosne i Hercegovine. Jer zahvaljujući donatome, dobrim ljudima, Božjim nadahnućima, imamo frekvenciju kroz cijelu središnju Bosnu. Pater je malo prije govorio, pred nekih 10-15 minuta, ona zaboravljena možda župa, ona župa koja vapi da se čuje. Evo, to smo mi, Radio Marija Bosne i Hercegovine, koja se na takav način čuje. Jeli, slušatelji i djeca prave emisije. Kako prave? Iskažu ono svoje. Evo, kao da razgovaramo s kavu. Bio su ovdje neke emisije o djece sa posebnim potrebama. Izuzetna je slušanost bila. Zašto? Dolazili su roditelji koji nisu znali više kome da se obraćaju. Po zakonu sve u redu. Po duši, to je jad, to je plač. Mogu plakati jedino Bogu. A onda su došli ovdje i mogli su reći ne samo Bogu, nego i svima da ih to boli. Jedna majka rekla da je radosna što je Bog dao križ da ima dijete sa posebnim potrebama. Evo, na takav način Radio Marija Bosne i Hercegovine daje svoj doprinos. Radio Međugorje na svoj ili nekakav drugi pet ili deseti radio koji će se stvoriti. Radio Gnjišće, radio u Poljskoj ili ne znam kojih zemalja. Da. A predsjednik će reći malo više, on to malo bolje poznaje. Ja ne poredim nikada Radio Mariju sa bilo kojim drugim medijem, katoličkim ili bilo kakvim drugim.
naša je zadaća drugačija i mi smo, kad razgovaram s paterom, obično o nekoj strategiji, program, on vodi program, ali eto, razgovaramo. Mi nismo radio koji ide da se svidi bilo kome, mi smo samo bez kompromisa na putu evangelizacije, mi samo prenosimo riječ Božju. Znači, ne idemo se nikome ni dodvoriti, ni svidjeti. I sjetim se padre Prenke, a on je ravnatelj Radio Marije u Albaniji, kad su tražili od njega da pusti neki program koji nije bio u skladu sa evangelizacijom ili neke pjesme, on je rekao, ako to hoćeš, slušaj Radio Tiranu. Znači, nije ga bilo briga hoće ili neće. To je isto kao da li neko prihvata Isusa ili ne. Tako da naša je zadaća u tom smislu strogo evangelizacija i ništa drugo. Za razliku od svakog drugog radija, tako da nema potrebe i ne možemo se ni porediti ni s kim. Malo je rizično gledano Božjim očima, Isusa su razapeli. Oni koji ga nisu prihvatili, tako da malo je teže, ali kad se srce dodirne, onda to čuda se dešavaju. To ste lijepo kazali, kako se navežem na srce, na ljubav. Radio Marija ima dušu. To je nešto posebno. Hvala na komplimentu. Ima i mi znamo nekako radio, iako se ne vide ljudi, ne vide se lica, ali teško je lagati ljudima. Prepozna se iskrenost, je li ili nije. Mi samo sa iskrenošću i onim, da stvarno vjerujemo u to što mi prenosimo, što govorimo. Ako vjerujemo i prenosimo, ljudi će to prepoznati. Točno tako. Možda bi koje reći kazali o duhovnom životu u Sarajevu? Ja nisam Sarajlija, nasuprot mene su dvojica Sarajlija, oni će o tome nešto bolje reći. Pa mislim da smo kroz ovaj razgovor koji traje kako ono, jedan minut ili pet sati, zavisi kako tako osjeća. spominjeli o tome kršćanskom životu, jer ja sam spomenuo, koliko se sjećam, malo sam stariji pa zaboravljam, da sam prijedno 15 minuta govorio o tome kako je, zavisi koga pitate. Ako pitate starije ljude, onda je kršćanski život užasan. Jeli? Jer u doba baka i djedova je bio sasvim drugačiji. Bio je tradicionalan, bile su vanjske procesije, to je sa presjetim se hodalo i ovdje. A rat nas je dočekao sa opet i drugom vrstom načina kršćanskog života, jer smo molitvom se borili protiv svega onoga zloga. Dolazili su roditelji sa malom djetom, bez obzira hoće li poginuti ili neće, padale su granate oko katedrale, kardinal je tu stajao kao jedan stijeg i dao nam podršku. Naš predsjednik je sa masom mladih bio u direktnom linku na međunarodnoj televiziji, evo možda smo i mi sad nećemo biti pogledani. To su taj dio. Sadašnji novo vrijeme se puno radi na onom sjemenu, sjeme mladih. Otvaraju se centri, pastoralni suradnici, centar za mlade. Mladi bi to bolje znali reći nego ja, stara ovako stara osoba, jeli? Mladi vam to ljepše znali reći. Ali to se osjeća taj duh želje mladosti da nešto rade. Ali kad gledate izvana, mi smo svi, pa ja gledam sebe, u nekakvoj kolotečini, idem nedjeljom na misu, završio sam misu i to je to. Ne, to nije to. Jer nam je Bog dao danas dan. Ja stalno ponavljam, možda sam dosadan i samom sebi, ali pokušavam uvjeriti samo sebe, da mi je Bog dao danas dan, da sutra mi ga neće dati. Da je njegova volja, hoćem dati sutrašnji dan. Ako tako živimo, ako tako razmišljamo, onda ćemo drugačije živjeti, sa više molitve. I upravo mladi ne razmišljaju o tome, hvala Bogu, jeli? Oni su veseli i kaže u Bibliji, ako ne budete kao djeca, nećete ući kraljevstvo nebesko. Prema tome, naši mladi ne razmišljaju ovako ovim teškim stvarima, kao sam htio reći, nego svojom pjesmom, na raznim misama, raznim prigodama, jeli dolasku onoga Svetog Oca Pape su pokazali tu svu radost i taj kršćanski duh. Ja sam vam zahvalan za ove riječi. Imate i dosta iskustva i vjerujem da ste i koje mlade nagovorili. Što bi se moglo još učiniti da bi mladi bili bliže crkvi? Jedna ovakva prilika je tudi Radio Marija koja ulazi u domove, kuće ljudi. Evo, ja ću uzeti ovo kao da vam prikažem. Uzmimo da je ovo mobitel i sam mladi radi.
kuckaju, ja nemam pojma šta rade. A jednog dana sam počeo ja da kuckam. Onda mi je došla u pamet da se svaka stvar može upotrijebiti za nešto dobro. Pa sam onda u svome mobitelu ubacio molitve. Kada ne mogu moliti doma, jer nemam vremena, malo duže spavam, lijen sam, onda dok se na putu vozim u vozilima, mogu moliti. Tako bi pokušao objasniti mladim putem radio vala, putem svih elektronskih medija, da se ta spravica koju je, Bože mi prosti, ko donio, a se može i za dobro upotrijebiti. Mogu se naći krasne molitve, može se na jedan fini i dobar način komunicirati za Boži blagoslov. Hvala lijepo, možda bi še Pater Mato nas dopunio. Pa to je teško pitanje. Teško pitanje, težak odgovor. Jer mislite na mladi u Bosni i Hercegovini, nego općenito mladi u Bosni i Hercegovini? Nažalost, jedna statistika pokazuje da je mladi u Bosni i Hercegovini sve manje i manje. Ljudi ostaju bez nade, bez vjere u ovu državu, u ovaj sustav, politički, ekonomski i tako dalje, i puno ih napušta. Nisu svi, ali dio ih napušta. Općenito, ono što kao svećenik i vjernik mogu reći, da bismo trebali više gledati u onoga koji ima moć promijeniti ovaj svijet. Ne u svijet sam, a to često radimo. Gledamo i u naše društvo i u nemoćne, i crkvu, i politiku, i ekonomiste, i gospodarstvenike, da nešto promijeni, malo je toga što se napravi. I mislim da mi, otišao sam s mladih na druge, ali mi ljudi u crkvi, dakle svećenici, biskupi, ne bismo možda toliko trebali niti biti zagledani u tu situaciju u svijetu, nego biti zagledani u onoga koga mi nosimo, i u sebi i oko nas, u evanđelju, i navještati njega, i pokazati mladima, ima nade, gledajte u ovog koji je svjetlo i naći ćete nadu. A mislim da danas većina nas gleda u tu beznađe, u tu tamu koje se sugerira i predstavlja kroz medije, predvsem jedan medij, kroz medije kako je sve beznadno. Nije. I pomagati im onda što kroz kateheze, buđenje nade, posvješćivanje ko je Bog, tko je Bog, gdje živi Bog, kolika je moć Božja itd. Ulogu crkve, dakle ne odustati od navještaja riječi, od sakramenata, to je srce bit, i crkvi i navještaja, a manje biti zagledan ovo što nam se servira kroz medije. Ako možda rečem ovo riječ, a pa vjerovatno ćete se slagati ili ne, vi ste i najveći župnik u kroz Radio Mario i možete sa saradnicama puno toga uraditi u molitvi krunice i sa riječima, možda i mi to ne shvaćamo. Da, ne znam jesam li najveći župnik, da, ono što imamo priliku, ne samo ja kao župnik, nego i svi moji suradnici, a ima nas puno, ili naši suradnici, 40-tak i nešto, u tom smislu ja i prihvaćam se ove uloge i misije Radio Marije. To je jedan divni medij, divno sredstvo koje je nama sada dano u ruku. Ja vjerujem u ovaj medij, vjerujem u ovu misiju, vjerujem, nisam samo ja, ali kad polazim od sebe, vjerujem Bogu i želim to upravo iskoristiti. Dakle, tamo možda u nekoj župi gdje ili nema svećenika, ili svećenik ne stigne, ili možda ne zna kako bi, jer je sam. Mi ovdje imamo 40-tak suradnika, svako s neke strane prilazi tom istome čovjeku sa željom da mu pomogne. Pa ako nas je tu 40-tak pastoralnih djelatnika, suradnika, kroz jednu župu što se zove Radio Marija i kroz jedan medij što je Radio Marija, vjerujem da možemo, treba nam vremena, ali vjerujem da možemo puno, jako puno napraviti. Još jednu samo da istaknem, Gospa, tako stoji u našem identitetu ili jedan od naših gesla, jest da Gospa bira obična sredstva kako bi se približio Bog ili Gospa ljudima. Radio Marija se vidi takvome, ne treba izvanredna sredstva. Obično sredstvo, jer je Bog jednostavan, Bog je običan u tom smislu. I Marija je izabrala obično sredstvo kako bi došla među barem obične ljude, jednostavni male ljude. Ako mogu dobro, ovo ste jako dobro primijetili. Kada smo mi pregovarali, bili su tu naši prijatelji iz Italije koji su nam i pomogli da osnimo Radio Mariju, pregovarali smo sa kardinalom da nam da dobrog svećenika. Oni su spominjali neke zemlje pa su rekli kao najbolje grlo ili konja iz svoje štale je dao kardinal Schönbrunn u Austriji i radio je Marije krenuo jako dobro i kad smo tražili dobrog svećenika, on je rekao vodi župu, župa, onda su oni rekli gdje god je došla Radio Marija, to je postala najveća župa u državi. Tako da ste u pravu, Radio Marija, iako ne dolaze ti župljani ovdje, mi za njih možda i ne znamo,
ali o velikom broju ljudi se na neki duhovan način ipak skrbi preko ovog radija. S tim što ovdje to ne znači da su ovdje dobili najboljega svećenika, nego su spali na ovoga svećenika, bolje ga nisu našli. Patir je skroman, znaš kako vi rekao ste, onaj, sad ću ga zvati župnik. Naš župnik je izuzetno skroman. Kad sam bio student, meni su predavanja, onaj, studentske pouke, radili današnji biskupi. Biskup Ratko Perić govorio mi je meni, grupi studenata, oče naš, Bože dragi, šta ću slušati oče naš? Fantastično je bilo. Biskup Želimir Puljić, biskup onaj Franjo Komarica. Ta jednostavnost, zašto govorim o biskupima? Ta jednostavnost svećenika, kao što je danas naš župnik, jednostavan. Ako treba, sad će vam nositi sve kutije, napravit ću vam kavu, donijet ću vam sok, pa me nekad bude i sramota što ja to nisam onaj skočio. Ta jednostavnost u biti je Božija i to osvaja. I svi koji dođu ovdje na radiju, osjete jedan taj duh jednostavnosti. Jer ako budete oholi, onda osjete, ma bar su me naučili tu onaj, da je to oholost neki grijeh. Jel da, čini mi se da imaju tri ona glavna grijeha, ali mislim da ta oholost je veliki grijeh. Ta jednostavnost pravi i osvaja mediji, a i duše ljudske. Hvala. Kako pa prihvaćaju Radio Marija druge vjeroispovede koje su u Bosni i Hercegovini? Možda će opet Hrvoje ili Davor o tom znati bolje. Koliko ja znam, jako pozitivno, nemamo puno povrat informacija. Ali ono što imamo, imamo vrlo pozitivne. A zašto, ako smijem i odgovoriti na to pitanje? Zato što se mi usredotočujemo na dobro. Ne zato što ne bismo htjeli vidjeti zlo, nego zato što premalo gledamo u dobro. I u sebi dobro, i među ljudima, u narodu premalo gledamo u dobro, a još možda manje gledamo u dobro koje je apsolutno, to je sam Bog. Jednom sam zgodom govorio, uspoređujući onaj događaj u Bibliji, kad su otrovnice zmije ujedale Židove dok su išli kroz pustinju. I šta mi je Bog rekao? Napravite zmiju od mjedi, postavite na stup i koji bude pogledao, ozdravit će. Mi imamo taj stup, zmiju, pod navodnike, Isusa Krista, u kojeg je dovoljno gledati, a u kojeg je premalo gledamo da bismo ozdravili. Ja vjerujem, kad je riječ o drugim ljudima i ljudima koji kažu da ne vjeruju, ili ljudima koji ispovjeduju drugu vjeru, da im to svjetlo koje mi širimo ovdje, dobrotu, uvjerenje, da nikome neće biti smetnja, nego naprotiv, bit će im poticaj, nikada ne govorimo da treba netko promijeniti vjeru. Ali potičemo sve. Budite bolji ljudi, budite bolji vjernici tu gdje jeste. A ako ugledate u Kristu još veće svjetlo nego što ga imate, pa nitko neće se zatvoriti tom boljem i većim nego što ima u ovom času. Točno tako. Namjena ove misije je da upoznamo malo bliže Radio Mario, da jo donesemo kod slovenačkih gledalaca i možda i ovih koji nas putem interneta prate u inostranstvo. Kakve imate planove za Radio Mario Bosne i Hercegovine? Pa evo tu su, oni možda mogu nadopuniti. Prije eto par dana, tjedana, konačno su pušteni signali. Nakon dugo godina, imali smo dugo samo dvije frekvencije, dva signala, Banja Luka i Sarajevo. Sad smo pokrili dio Hercegovine, Mostar i okolni gradovi, zatim dobar dio središnje Bosne i nešto u sjevernoj Bosni, Žepče i okolica. Prema financijskim sredstvima, mogućnostima, planiramo dalje proširivati, kad riječ o samom signalu čujnosti, da pokrijemo i ostalo tamo gdje ima katolika. Planiramo raditi na poboljšanju našeg programa, dakle da imamo više suradnika, više vijesti sa terena nego što i trenutno imamo. Prostora imamo tu i da poboljšamo naš molitveni život, prije svega kontakt emisija, da budemo, što ste vi sami spominjali, župnik za sve u kom smislu, da nam se u svakom času može obratiti čovjek i pitati bilo da ga nešto duhovno tišti, bilo neka pravna zavrzlama, iz razloga je ne stigne do svog svećenika, nema hrabrosti ga priupitati, dakle da budemo servis što slobodniji, što otvoreniji za sve. Dakle ima prostora i ne samo ovo sad govorim kad riječ o katolicima, ali i drugim ljudima dobre volje, želili smo biti otvoreni svima za sve. Prije damo riječ, gospodine Hrvoje, možem ja kazati, ja vas že dugo časa slušam i moram reći da vam je program kvalitetan, ali da ostajete, ako dobri Bog da, na ovom programu što ga imate.
Hvala lijepa na tom komplimentu. Dakle, to nije zasluga moje malenkosti, nego zahvaljujući tim brojnim suradnicima. Jel? Jedni su od njih i tu, a većina njih nije prisutna i nepoznata. Jel? Dakle, zahvaljujući svima njima i njihovoj dobroj volji i srcem, jer mi smo svi tu amateri. Mi nismo profesionalno radio, mi smo teško amaterski radio. Ali ono što nas obilježava jest volja i želja dati se, pomoći onoliko i kako možemo. Gospodine Hrvoje. Pa su kako mater kaže, mi smo amaterski radio, nije ni cilj da mi budemo profesionalni radio, cilj je samo da budemo iskreni. Ja sam završio građevinski fakultet, Davor je završio veterinarski fakultet, tako nemamo nikakve veze sa radijom u nekim našim prošlim životima, ali eto, to nam je na srcu. A ove slušatelje, bit će nam drago ako dobijemo nove slušatelje koji će nas slušati u Sloveniji i ako nas poneko od njih podupre na bilo koji način kroz to sljedeće vrijeme. Evo onaj, možda opet zločest od mene, ja sam zločest. Ni vi niste profesionalac, onaj, kako ono, hladno, sjedi, sređeni i postavlja ona hladna pitanja, nema duha. Vi ste upravo došli prvo sa duhom, a tek onda sa tehnikom. Upravo ste došli sa jednom toplom riječu, a tek onda sa pitanjima. Evo upravo to trebamo širiti. To trebamo reći svakome onaj koji bude gledao ove trenutke ovoga snimljenog materijala. Jer taj duh, ako sada ja, kad gledam evo, taj materijal koji ćete vi slati, budem pozvao kojeg susjeda, djecu, da vide kako neko pokušava Bogu se otvoriti. Jer mi se pokušavamo Bogu otvoriti. Koliko uspijevamo, opet je to milost Božja. Nije to moja zasluga, nije to naša zasluga. Jer Bog daje onoliko koliko On želi. Da li jedan ili pet talenata. Ali kako je onaj s jednim talentom, sjećate se priče iz Biblije, je zakopao svoj talenat. Dakle, dobio sam talenat, ali sam ga zakopao. Naša je želja upravo u tom suradnicima da taj talenat, a svi mi imamo talenat, damo ga Bogu i svima. Jedino je, bar meni, žao što tu nema, što kaže pater, 40, 50 ili 100 suradnika, da ih vidite, da svak ima priliku nešto reći. Ne samo, evo ja da tu menjem, možda neko će nešto ljepše i na drugačiji način reći. Pa dosta dobrih stvari ste nam pokazali, vrijeme je isto što nas bliže kraju te emisije. Ja vjerujem da bi gledatelji želi još više čuti, ali za početak je prvo poznavanje to dovoljno. A želio bi še kazati, kada smo došli sa Hercegovine, smo počeli sa rano u noću sa krunicu pomoliti i kad smo dolazili kod vas, opet je bila krunica. Ovaj duhovni program što ga imate je vrlo, vrlo dobar. Možda pomen ovog radija je to da ste blizu ljudima. Da, to nam je ideja, to nam je cilj. Biti blizu ljudima, da ljudi shvate, dožive, oni mogu, što sam spomenuo, kreirati ovaj radio, ovaj program, jer ovo je radio naših slušatelja. Ovo nije radio moj. Pravno vlasnik ovog radija je udruga Radio Marije. Ali zapravo baš nam to jest ideal, da ljudi, naši slušatelji dožive, to je naš radio, svi ga trebamo održavati, podržavati, kreirati, stvarati, njega hraniti i od njega uzimati hranu. Od kontakata, telefonskih poziva, do bilo nekih drugih načina, da je svatko slobodan doći tu, reći svoje primjedbe, pohvale, otići, navratiti u dom, u kuću ova koja je otvorena svima. Ovo posljedno pitanje o ovoj lijepi, divni emisiji što smo pripremili kod vas na Radio Marija Sarajevo. Što bi položili na srce naših gledatelja? Što bi poručili? Najprije bi gospodin Albine vama zahvalio vašoj suradnici na volji, želji, dopisima, bezbrojnoj podršci. Značilo nam je ono što nam vi pišete iz Slovenije, da nas se čuje, da se zauzimate, sve vaše pohvale koje smo dobili na svoj račun. Najprije, dakle, svima vama hvala i svoj vašoj ekipi na svakovrsnoj podršci, na širenju naše glase u Sloveniji. A što bismo poručili vašim gledateljima u Sloveniji? Dvije ili tri porukice, jedna od njih je da vjeruju u zrno koje treba umrijeti. Dakle, plodovi se ne vide odmah. Nas je kršćana relativno sve manje i manje. Sekularizam, vjerujem da je kod vas jako prisutan. Dakle, da to malo stado ne izgubi nadu, da se ne obeshrabri, da vjeruje da to zrno treba u istinu, treba umrijeti kao što Isus umro i roditi novi život.
dakle, ne ostanu bez nade, a ostaće bez nade ako budemo gledali ovaj beznadni svijet, jel? Mi imamo nadu, mi tu nadu nosimo u sebi. U Sloveniji ima nade, u kršćanstvu ima nade, u crkvi ima nade. Dakle, nemojmo povlačiti se izvan crkve, nemojmo mijenjati crkvu, jel? Drugdje nećemo naći hranu. Crkva je jedina naša hrana, jedina naša budućnost. Dakle, u tom smislu, neka zadrže tu nadu, vjeru ne u bolje neko sutra, apstraktno sutra koje će nam donijeti netko, ne znam ja, nego vjeru koju nam donosi sam Bog. I treće, Bog je među nama. Bog je u nama, u našem srcu, u našem prostoru, u svakom prostoru. Ako to vjerujemo, ako se povezujemo, ako se udružujemo, ako otkrijemo ono što nam je zajedničko, onda nećemo se niti bojati, niti ostati bez nade, neće nas tjeskoba ili strah obuzeti što nas čeka sutra, pa mi znamo već što nas čeka sutra i znamo da će crkva triumfirati, odnosno pobijediti. Točno tako, hvala lijepo. Gospodine Hrvatsko. Pantu, ja pozdravio slušatelje u Sloveniji. Zamolio bih, ako budu slušali i ako im se svidi, da kažu i drugima da nam se jave i da mi koji prenosimo nadu, ono, želju da nadati se protiv svake nade u ovom svijetu koji gubi kompas, koji se kreće ka nekakvoj zemaljskoj propasti, jer se gubi vjera. Nedavno sam slušao, jučer na nekoj našoj emisiji iz Njemačke je bila Hrvatska katolička emisija, dvoje ljudi su bili tu i kaže, našu župnu crkvu je biskupija prodala prošle godine, pa smo ostali bez crkve. Tako da, držati se Krista Evanđelja, naše crkve će biti pune. Hvala lijepo. Šta bi poručio? Pa ono što je nekada davno počeo jedan pater, pokoj duši, pater Marijan Šef. Jedan pater koji je imao skromnost, koji je imao ili vjerovatno naučio one dvije zapovedi ljubavi. Ljubi gospodina svoga, ljubi bližnjeg svoga. Taj pater je iz Slovenije dolazio, kada je završio misiju ovdje, jeli, bio je u misijskoj ratnoj misiji, jeli, kada je završio to poslanje, dolazio jedan put mjesečno u Sarajevo iz Slovenije iz ljubavi, držao misu na slovenačkom jeziku, okupljio sve Slovence ovdje u Sarajevu konkretno, jeli, ali i druge koji su bili voljni čuti, a dobro, zašto je pater došao iz Slovenije? Evo, dođite k nama putem radiovalova, putem poziva, putem slušanja i širite tu ljubav u sebi i oko sebe. I ako to budemo radili, bit ćemo tada povezani. Ja bih se u svoje ime, u ime emisije Potput i u emisije te naše televizije svima zahvalio, posebno zahvalio bi dao Isusovemu svećeniku, glavnom uredniku, pateru Mato i vama gospodo koji dosta napravite za ovaj radio. Možda bi želeo kazati, kad se razmišljao, što bi vam na kraju emisije kazao, ostao sam bez riječi. A zaključio bi sa ovo riječi, neka vam dobri Bog naplati na nebo za sve dobro. Želim svima obilje Božeg blagoslova, notranik miru i sve dobro, isto i vama i sa radicama. I neka nas nadahne nebeska majka Marija Gospa i Isus i Bog, da ćemo u ovaj svijet donesti nešto dobrog, plemenitog. Nije važno koliko, ali može biti jedna mrva, jedna kaplica i ako dobri Bog da, se možda ćemo biti povezani i vjerujem da ćemo biti povezani u duhu molitve i će se sresti na nebo. Hvala lijepo, odustati nećemo. Hvala za vašu posjetu. Hvala lijepa na vašoj ljubavi prema Bogu, prema Mariji i majki. Hvala vam za vaše otvoreno srce, jer Duh Sveti vas je potaknuo na ovu misiju i hvala vam lijepa što nas podržavate na ovakav način. Hvala Bogu, Otcu, Sinu i Duhu Svetom, Mariji i majci, Josipu našemu, jer svi oni su s nama i učestvuju i rade preko ljudi. Hvala vam svima vama koji ste ovdje i sa svom ovom tehnikom i hvala svima koji će gledati i koji će širiti riječ Božju. I hvala vam što ste postali naš veliki promotor u Sloveniji. Hvala lijepo. Upam da ćemo sa Božjom pomoću pomogli. Dragi gledatelji, poslovili se budemo iz Sarajeva sa Hvalen Isus i Marija
I napomenuo bih vas da ako želite da slušate Radio Marija, neka bude to vaš domaći radio koji će donositi u obitelji ljubav, mir, molitvo. Možda kada ste nesretni, imate poteškoće, pa okrenite dugme, pa vas, ja vjerujem, ako imate križeve, križeve uzmite sa ljubavio, pa će biti ti križevi blagoslovljeni sa ljubavi. I vas lijepo pozdravljam do sljedećeg susreta. A svima vama, hvala Isus i Marija, i mir i dobro. Uvijek hvala.